Godišnji proljetni ophod kraljice Ljelje iz Gorjana ili Gorjanske Ljelje spadaju u red onog dijela hrvatske kulturne baštine koji njeguje tradicionalni izričaj već više od 100 godina. Običaj Ljelja u Gorjanima održava se na blagdan duhova. Djevojke su odjevene u kostim Ljelja koji se sastoji iz dijelova tradicionalne narodne nošnje, a običaj datira još iz 1898. godine. Od 2009. zasluženo se nalazi i na UNESCO-voj listi nematerijalne kulturne baštine čovječanstva. Običaj nazvan godišnji proljetni ophod kraljice ili Ljelje potječe još od početka prošlog stoljeća. Običaj gorjanskih Ljelja možemo pratiti po kazivanju i fotografijama. Malo selo Gorjane blizu Đakova poznato je po narodnim običajima, naročito po gorjanskim Ljeljama. Legenda o Ljeljama vezana je za slavensku povijest i mitologiju i kaže da su Turci, osvojivši Gorjane, zarobili sve muškarce u selu. Njihove žene obukli su se u šarenu odjeću, na glavu stavile muške šešire okićene umjetnim cvijećem i u ruke uzele srpove i kose, te tako obučene otišle pred turski tabor. Vidjevši ih, Turci su pomislili da su došli duhovi, uplašili se i pobjegli. Tako su gorjanske žene oslobodile svoje muževe, očeve i braću. Od tada svake godine na blagdan duhova oblačile su se na isti način i tako obilježavale sretan događaj. Običaj se održao do danas, samo malo izmijenjen. Ljelje se na blagdan duhova oblače u vrlo upečatljivu i šarenu odjeću te uprizoruju jedinstven događaj koji se sastoji od plesa sa sabljama i pjesama. Kostim Ljelja sastoji se iz dijelova tradicionalne nošnje. Uvijek se uzima oplečak sa širokim rukavima na kojima je izvezen ili otkan ornament zlatnom niti. Bijele i škrobljene podsuknje oblače se u nekoliko slojeva. Suknje i pregače su raznobojne. Sašivene su od brokatne svile sa cvjetnim motivom, pa ih zato zovu granare. Preko ramena i leđa Ljelje ogrču svilene marame, koje se na prsima ne prekrste kao što je inače uobičajeno, nego se samo sastave, pa krajevi vise nad pregačom. Ljelje imaju oko vrata ogrlice, sa kojih se na prsa spušta hrvatska trobojnica na kojoj su uvezani dukati, a na leđa spuštaju se šalange, ukrasne vrpce izvezene zlatom i sjajnim zrncima. Na rukama iznad šake Ljelje imaju šticle, narukvice pletene najčešće bordovunom i bijelim perlicama. Cvjetne kape, koje nazivaju jednostavno kape, imaju stožasti oblik, koji je dobiven slaganjem ukrasnih elemenata na muški šešir. U cvjetove se ulaže po jedno ogledalce sa prednje strane, a jedno sa stražnje. Na stražnjoj strani kape ispod štrepa pričvršćene su raznobojne svilene vrpce koje padaju niz leđa. Kraljevi drže sablje uspravno desnom rukom koja je savijena u laktu. Držak sablje omotan je zetinarkom, pamučnom maramom sa cvjetnom bordurom. Odjevene u kostime kraljeva i kraljica okupljaju se na svetoj misi nakon koje ispred crkve plešu kolo, a iz crkvenog dvorišta kreću potom u ophodnju po selu. Tada Ljelje započinju obrednu igru. Kraljice pjevaju, a kraljevi izvode ples, uskrižanje i udaranje mačevima. Dok prolaze selom, glazbom ih prati gajdaš. Broj sudionica Ljelja u običaju nije bio određen. Dio sudionica preuzima ulogu kraljeva, a dio ulogu kraljica. Hodajući u povorci, djevojke izlaze iz dvorišta kuće gdje su se sastale i obilaze selo pjevajući pjesme propisane tradicijom. Ljelje hodaju stazom pored kuća jednom pa drugom stranom i tako prođu cijelo selo, ulazeći u dvorišta kuća pred kojim ih čekaju domaćini. Obred završava pjesmom Poklonte se kralju, poklonte se kralju Ljeljo, pri kojoj se kraljevi naklone prema ukućanima. Ukućani časte Ljelje kolačima, voćem i vinom, te kasnije svi sudionici zajedno blaguju za stolom. Od 2009. godine ovaj dio hrvatske kulturne baštine, Gorjanske Ljelje, uvršten je na reprezentativnu listu UNESCO-vog popisa svjetskih nematerijalnih kulturnih dobara.
Na mjestu današnjih Gorjana u srednjem vijeku nalazio se utvrđeni grad Gora ili Gara. Utvrđeni grad je bio osmi grad po veličini u Hrvatskoj, iza Zadra, Zagreba, Pule, Varaždina, Osijeka, Nina i Dubrovnika.